Poštovani gledaoci, dobroveče. Sutra se u našoj zemlji očekuju promjenjive vremenske prilike. Pretežno sunčano, zadržat će se tek ponegdje, dok će u većini uslijediti destabilizacija. U istočnoj i centralnoj Bosni nedelja će protjecati uz stabilnu vremensku sliku. Sunčani intervali dominirat će u većini gradova ove regije, dok će povećana oblačnost uzrokovati kišu u Bugojnu, Zenici i Travniku. Temperaturno kretanje iznosit će od najniže 23 do najviše 26 stepeni. U Semberiji i Posavini uslijed pada atmosferskog pritiska u jutarnjim satima će biti izrazito svježe, te će biti zastupljena magla. Od popodneva će u Tuzli, Bijeljini i Brčkom doći do prodora sunčevih zraka, dok će u ostatku pristići kiša. Vrijednosti zraka uglavnom iste, između 23 i 24 stepena. Zahlađenje je stiglo i na zapad i sjeverozapad Bosne. Nestabilna anticiklona sutra će uzrokovati kišne intervale. U prvom dijelu dana očekivano je vedro vrijeme, dok će od popodneva zbog razvoja na oblake biti mjestimični pljuskovi. U Velikoj Kladuši dosta niža temperatura nego što je to iznosila prethodnih dana, 21 stepen. Iako smo navikli da je Hercegovina uvijek osunčana regija, sutra ipak promjena vremenskih prilika. Zbog prodora hladnog vazduha koji struji ka nama, nedjelja će protjecati uz padavine ponegdje i obilnije. U Gacku 19 stepeni, a toplije u Trebinju 23, zatim Mostaru 26. U susjednoj Hrvatskoj nestabilno vrijeme pristiže također sutra. Grmljavinsko nevrijeme očekivano je u Rijeci, stoga stanovnike molimo na oprez. Sunčano i vedro vrijeme uz prolaznu na oblaku dominirat će sutra u Srbiji. Treba naglasiti da će jutra biti izrazito hladna, pa će tako u Kragujevcu početak sedmice započeti uz vrijednost zraka od svega 6 stepeni. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje u kojem će biti dosta sunca uz prisutnost oblačnosti, dok će u Beču u ponedjeljak ujutro biti zabilježeno 4 stepena. Toliko vremenu. Od 20 sati ne propustite pogledati seriju Brak iznenada. Lijep pozdrav!